Karlo i Rita Bartolec. Karlo, čestitke, pobjeda na oproštaju od domaćeg terena, a Rita ima prvi intervju u životu zajedno s tatom. Pa evo, zahvaljujem publici na predivnoj podršci. Mislim da smo zasluženo pobjedili, imali smo par prilika u prvom polovremenu koje nismo realizirali, ali evo, u drugom polovremenu smo održali nulu i mislim da s pobjedom se opraštamo od gradskog vrta za ovu sezonu. Evo, mama će pomoći. Rita, hvala ti puno. Karlo, utakmica u kojoj je bilo važno pobjediti, bez obzira što Osijek nema šansu u samom finišu doći do titule, ali nikako nijednom igraču nije bilo svejedno kakav će ishod na kraju ovog susreta danas biti u gradskom vrtu. Ma naravno, ostalo su dvije utakmice, nismo s ovom utakmicom, i ako pobjedimo ne možemo ni gore ni dole, ali igramo radi nas, radi ovog grada, radi ove publike, igramo do kraja i borimo se za ovaj klub i mislim, pobjedili smo i idemo u Goricu, zadnju utakmicu završiti s pobjedom i završiti sezonu na odličnom mjestu. Tako i treba biti, pobjeda za kraj. Osijek ima kvalitetu apsolutno i za više od ove treće pozicije. Analize ćemo ostaviti stručnom stožeru. Što se tiče samog dvoboja, od prve minute ste nametnuli svoj ritam. Bilo je dosta kombinatorike, dosta prilika, dosta i izglednih situacija za gol. Na kraju je bio jedan dovoljan za pobjedu. Pa kao što si rekao, u prvo polovreme smo dominirali. Šteta što nismo realizirali drugi ili treći gol. Drugo polovreme smo ušli malo nervozu, Lokomotiva je stisnula, dala je sve u napad i mi smo se dobro branili i zadržali smo 1-0. A moglo je uz malo više sreće i koncentracije biti i barem dva gola razlike i Greda i još nekoliko situacija pred Nevistićem koje su mirisale na gol? Ma naravno, moglo je biti 2 ili 3-0, ali evo 1-0, pobjeda je tu i idemo doma. Moramo pohvaliti navijače, oni su bili vjerni od prvog kola do ove posljednje utakmice, imali ste u njima vjetar u leđa, pokazali su svojim dolaskom i danas da im je stalo do momčadi i kluba. Ma evo, kroz cijelu sezonu su fantastični i hvala im na tome. Mislim da smo mi opravdali, borili smo se do kraja, nogomet je takav, stvarno je, jake su momčadi, jaka je liga i mi smo opravdali njihovo povjerenje i mislim da smo zasluženo u vrhu hrvatskog nogometa. Neću te više zadržavati, supruga i kćerkica čekaju, hvala ti. Hvala vama. Nenade, prije svega čestitke na pobjedi, uvijek je lijepo oprostiti se od domaćeg terena i navijača koji su bodrili momčad na ovakav način s 3 osvojena boda. Pa sigurno čestito bi igračima i navijačima na stvarno dobroj utakmici. Mislim da smo zaslužili uvjerljivije pobijediti ovu utakmicu. Ja smo stvorili stvarno pregršt šansi, ali danas ovo je onako preslika cijele sezone u kojoj smo imali dosta problema sa realizacijom. Na svu sreću ipak na kraju osvajamo 3 boda i velike čestitke igračima, ali i navijačima za sve ono što su pružili isto tijekom današnje utakmice. Da, složit ću se u svakom slučaju, preslik mnogih utakmica, toliko udaraca na gol, puno šansi, pogođenih vratnica i Greda, ali evo, jedan gol je bio dovoljan za 3 boda, moglo je već u prvom poluvremenu, možda u 30 minuta, sve biti riješeno. Da, ali kažem, kad se ne zabiju golovi, onda uđeš u određenu nervozu, kao što smo mi ušli drugo poluvrijeme. Onako ti je negdje u glavi utakmica sa Istrom, koju smo isto dobro otvorili, vodili 2-0, imali sigurno vodstvo i neke još šanse, onda se sve iskomplicira i iskompromitira sa jednim golom. Ali evo, danas uspjeli smo protiv jedne dobre Lokomotive doći do nova 3 boda i mogu reći da sam zadovoljan i generalno ponosan na ove dečke kako su igrali cijelu sezonu, a i danas. Malo promiješan sastav u odnosu na neke prethodne utakmice? Pa dobro, 5 novih igrača, rekli smo da ćemo malo dati šansu nekim igračima koji su malo manje igrali u ovom dijelu polusezone. Tako je i bilo, još su neki igrači dobili drugo poluvrijeme priliku za igrom, vidjet ćemo u Gorici, sigurno ćemo i tamo nekima dati šansu koji su manje igrali, ali kažem, najvažnije smo došli. Opet htjeli smo imati balans momčati da baš ne zamijenimo 11 igrača, nego najozbiljnije moguće shvatiti utakmicu, doći do 3 boda, znamo koliko nam ova 3 boda znači nakon serije od 3 utakmice bez pobjede. Najvjerniji navijači su i danas bili na stadionu, bili su prava potpora, ne samo gledatelji, nego zaista navijači u pravom smislu ta riječ. Da, hvala im na podršci cijelu sezonu. Evo, radujemo se novim utakmicama u sljedećoj sezoni. Ajmo samo još koju riječ, Nenade, i
prije zadnjeg kola, naravno da će Osijek i u Gorici željeti osvojiti sva tri boda. Dobro, Gorica isto u dobroj formi, pobjedili su zadnju utakmicu, mi danas isto dobro protivnika, tako da mislim da će biti dobra utakmica, naravno da se mi nadamo pobjedi i u svakom slučaju ćemo ići na nju.